Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Počinje Dnevnik. Ostanite s nama, evo što danas donosimo. Projektom Zaželi 10 asistenata dobit će 45 oboljelih od multiple skleroze. Pomagat će im u obavljanju kućanskih poslova, kupovati im namirnice i higijenske potrepštine. Tradicionalnim i modernim engleskim pjesmama donijeli osmijeh na lica Slatinčana. Najmlađe razveselili i darovima. U svijetu zanimanja donosimo priču o mlinaru. Brašno melje na tradicionalan način u svom jedinstvenom mlinu. U sklopu projekta Zaželi pod nazivom Niste sami, vrijednim nešto više od 2 milijuna i 100 tisuća kuna, 10 korisnika oboljelih od multiple skleroze, bolesti s 1000 lica, dobit će pomoć u obliku osobnih asistenata. Pomagat će im teško zapošljive žene, starije od 50 godina. Ne bira vrijeme, niti pokazuje znakove upozorenja. Pravila za nju jednostavno ne postoje. Zovu je bolest s 1000 lica, a Zvonimir Rakijašić s multiplom sklerozom upoznao se prije 20 godina. Iako mu u početku pomoć nije bila potrebna, sada bez asistenta ne može. Od svake pomoći, digne me iz kreveta, pomogne mi oko poslova, kako da kažem, oko osobne higijene, jel, kupanja, umivanja, brijanja. Uz to, šetnja na svježem zraku i neprestano vježbanje mišića. Asistent mu je dodijeljen prije 2 godine, a 4 sata njegove prisutnosti dnevno Zvonimiru je, kaže, nedovoljno. Ja bi da on bude cijel dan da mi je na raspolaganju, da onda bi to bilo kao bi se rekao malo više povezanije, a i suprugu bi malo više rasteretili. Život s multiplom sklerozom, ističe Zvonimir, sve je samo nejednostavan. Oboljele postepeno dovodi do nesposobnosti različitog stupnja. Zadire u sve aspekte života i dovodi do socijalne i fizičke izolacije, zbog čega je oboljelima potrebna pomoć. Osim Zvonimira, zahvaljujući projektu Zaželi, novih 10 asistenata dobit će još 45 korisnika. Biće zaposlene žene preko 50 godina koje imaju najviše završenu srednju stručnu spremu, koje su teže, nažalost, zapošljive, koje su osobe s invaliditetom, osobe oboljele od multiple skleroze, također će imati priliku zaposliti se, žrtve nasilja koje su evidentirane u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje područni ured Virovitica. Osobe koje nemaju uslugu osobne asistencije, kojih projekat također provodimo, znači koji nisu prošli na te uvjete, a tu su negdje u onoj međufazi da im je potrebno, samohran roditelj sa 2 djece, zaposlen, jedva stiže kraj s krajem, da im uleti ta osoba, pomoć bar očistiti zavjese, što i oni sami ne mogu, znači, fizički napraviti, da im se pomogne. Asistentice će tako za 45 oboljelih od multiple skleroze kupovati namirnice i higijenske potrepštine, pomagati im u obavljanju kućanskih poslova i praviti im društvo. Žene će dobiti 10 bicikla s kojima će, bit će im olakšan put do tih krajnjih korisnika, dobit će i tablete s kojima će, bit će im olakšan rad, voditi evidenciju sati. Imamo kroz projekat predviđena sredstva za doškolovanje, za prekvalifikaciju, za tečaj njegov, znači za školovanje. Kako bi nakon provedbe projekta, znači te osobe puno lakše nastupile na tržištu rada. Ugovor je potpisan 5. studenog, a prijave za natječaj kreću u siječnju. Tako bi, ističu iz Društva multiple skleroze Virovitičko-podravske županije, asistentice s radom započele već 1. dana veljače i na taj način olakšale život i borbu s bolešću mnogim oboljelima. Obitelj Trot iz Engleske dobro je poznata svim stanovnicima Slatine. 20 godina dolaze u taj grad u Virovitičko-podravskoj županiji i u predblagdansko vrijeme donose sreću najmlađima dijeleći im božićne poklone. Tako je bilo i jučer, kada su se slatinskoj publici predstavili svirajući tradicionalne i moderne engleske pjesme i na taj način još jednom pokazali veliko srce i ljubav prema najmlađima. Mick i Lynn Trott već 20 godina dolaze u Slatinu i uvijek dođu s istim ciljem. U blagdansko vrijeme razveseliti najmlađe poklonima, ali i potrebite građane slatinskog kraja.
Nesebični, neumorni i uvijek pristupačni trotovi su članovi udruge Living Life, a slatinskoj publici jučer su pripremili i iznenađenje, božićni donacijski koncert. Današnji koncert ima jednostavnu svrhu. Slavimo rođenje Isusa darujući božićne poklone. Puno ljudi zaboravlja razlog zašto slavimo Božić, tako da smo u Slatinu donijeli radost, sreću i nadu i to je ono što radimo ovdje večeras. Za prošlogodišnji Božić obradovali su sitnicama više od 2000 slatinskih mališana i djece iz okolice, te gradskom društvu Crvenog križa Slatina darovali vrijednu opremu za senzornu sobu. Isto to čine i ove godine. Donose sreću. Dajemo, dijelimo i pokazujemo Božju ljubav prema svima. Donosimo mnogo paketa iz Engleske da ih damo djeci u Slatini. Putovali smo 300 milja i mi to činimo jer volimo djecu, obitelj i ljude ovdje. Želimo podijeliti s njima Božju ljubav. Pokloni su namijenjeni dakle djeci osnovnoškolskog uzrasta, slatinskog područja cijeloga, ali ove godine idemo čak i šire, idemo čak prema Đurđevcu, jedno romsko naselje, Stiska. Idemo jedno izgubljeno selo tamo u blizini Županje. Dakle, podijelit će se ukupno oko 1000 poklona. Ja sam kao mladi roditelj doživio upravo to da su već onda, dakle prije nekih 15 godina, ako ne i više, i moja djeca dobila šarene kutije u kojima su bile sitnice, uspomene nekih drugih ljudi iz nekog drugog svijeta koje su uljepšale te dane oko Božića i moje djece kao i mnogim drugima u Slatini. Slatinskoj publici sinoć su se uz jedan domaći glazbeni sastav predstavili izvodeći tradicionalne i moderne engleske božićne pjesme i na taj način uz podjelu poklona prikupljali i dobrovoljne priloge za obnovu kuće jedne slatinske obitelji. Drago mi je da ovi naši gosti iz Engleske koji su i darovatelji Slatine da pružaju ovakav lijep koncert nama ovdje u Slatini. To samo mogu posebni ljudi i to mogu samo dobri ljudi. Jer čovjek koji toliko godina pomaže ta grupa ljudi, evo ja sam im izrazito zadovoljan. There's a mixture of songs for a Christian background music from the... Izvodit ćemo različite kršćanske pjesme i božićne poput zvončića i mnogih drugih pjesama. Volimo plesati i biti radosni. Everything like that, everything that the child would like to dance to clap and be joyful and merry. Oni su našli Slatinu jedno da kažem utočište, mi smo se potrudili da kroz ove sve godine osiguramo i smještaj i evo to jednu dobrodošlicu, natrudimo se maksimalno učiniti što možemo bolje. Oni to vraćaju svojom ljubavi na svoj način kako oni znaju i umiju. Mik i njegova supruga stručnjaci su koji rade s djecom različite dobi i različitih stupnjeva teškoća, a pružaju im dom i sigurnost. Tu ljubav prenijeli su i slatinskoj djeci i publici. To je doista nešto što se dugo gaji kao jedno prijateljstvo i mi ćemo se evo i večeras posvetiti upravo njima i njihovom programu koji opet poklanjaju gradu, a znamo dobro da su proteklih nekoliko dana bili ovdje, obilazili naše škole, vrtiće i pokušali zapravo te osmijehe koji nam ponekad nedostaju vratiti na naša lica, ona najmlađa prije svega. Tako pokazuje svoju veličinu i što bi se mnogim i u Hrvatskoj, eto koji se možda i diče u nekakvim kršćanskim korijenima, mogli ugledati, jer stvarno oni to pokazuju desetljećno stalno, već kaže godina, više od 20 godina. U sklopu tog humanitarnog koncerta, deseteročlana slatinska obitelj iznijela je i svoje svjedočanstvo i ljubav prema Bogu. Sve to slatinska publika mogla je doživjeti u najljepše doba godine, ono blagdansko. U svijetu zanimanja donosimo priču o nekada iznimno čestom, ali danas sve manje zastupljenom zanimanju. Igor Sokač iz Cabune, nedaleko Virovitice, jedini je mlinar u sjeveroistočnoj Hrvatskoj, koji brašno melje na tradicionalan, stari način. Obiteljski posao naslijedio je od djeda, po kojem njegov mlin danas nosi ime Dedin mlin. Od Iloka do Zagreba, nigdje mlina poput Dedina. Baka Kata i djed Martin prije više od 70 godina izgradili su svoj mlin. Mljelo se ondje do 76. a onda su ga morali zatvoriti. Tradiciju bake i djeda 2013. godine nastavio je unuk Igor. 90. godina školovao se za mlinara,
a nekoliko godina radio je u nekadašnjem Virovitičkom poljoprometu. Raspadom poljoprometa dobio sam naravno otkaz. Nisam se više mogao vratiti nazad, niti su me više trebali. I nešto sam morao pokrenuti. Oženjen sam, imam dvoje djece, suprugu i dvoje djece treba hraniti. I došao sam na ideju, ako je u ono krizna vremena 40-ih godina mogu moj deda i baka hraniti i školovati troje djece, idem probati ja. I tako se upustio u avanturu života. Radni dan započinje rano ujutro, a ponekad se radi i noću. Radni dan kreće ujutro, nekad rano, nekad kasnije, kako kad. U globalu radimo, nemamo radnog vremena, znači radimo po potrebi, radimo cijeli dan, nekad cijelu noć, sve zavisi koliko posla ima. Podršku mu pruža cijela obitelj, a najviše otac, bez kojeg, kaže, svoj život ne može zamisliti. Pomaže mu on i samljeti brašno, pri čemu najčešće koriste vlastite žitarice. Prvenstveno meljemo svoje žitarice, znači uzgojene na našem OPG-u. Prvenstveno meljemo, najviše meljemo pšenicu. Od nje radimo dve vrste brašna, to je integralno brašno, brašno od cjelozrna pšenice, i radimo brašno tipa 1100, takozvano krušno brašno. Prerađuju još kukuruz, heljdu, pir, raž, zob. U svom jedinstvenom mlinu, kakav se danas, rijetko gdje može pronaći. Brašno se ondje melje kamenom. Kamen drobi, kamen nije kao valjak da više zagrijava brašno, on se puno sporije vrti i naravno taj mlin je specifičan po tome što nije veliki kapacitet. Znači mi ne možemo izbaciti na 24 sata nekakve ogromne količine brašna, ali brašna za potrebe svekoliko pučanstva Republike Hrvatske možemo. Najčešće pšenično, kukuruzno i kukuruznu krupicu. Tradicionalnim postupkom ljevenja žitarica tjedno proizvedu oko 2 tone brašna. Mlin, kukuruz ulazi unutra, dobi se, presijava se, dobijamo dvije vrste brašna, kukuruzno brašno i kukuruznu krupicu. Kad namenjamo, prebacimo suprugi tamo da spakira po kilogram, spakira u kutije i šaljemo po Hrvatskoj. Napor i trud koji ulažu u kvalitetu svog brašna prepoznali su mnogi. Brašno iz dedinog lina prodaje se u 17 trgovina diljem Hrvatske. Ono što volite nije teško. Ja taj posao volim, ja sam za taj posao školovan. Između ostalog, to je i obiteljska tradicija i sama ljubav prema mlinarstvu. Tako da nije teško. Od iduće godine krećemo u nove, ajmo reći, izazove. Otvaramo pekaru na stari tradicijski način, znači zidat ćemo dvije velike krušne peći i peći ćemo do našeg brašna što smo tu samljali, peći ćemo kruh. Domaći i topli kruh, spremljen onako kako su ga spremale naše prabake i bake, zasigurno će sladiti nepca brojnim Virovitičanima. U nastavku donosimo vremensku prognozu. Snježni pokrivač zabijelio je veći dio Hrvatske. Slično nas očekuje i sutra. U prvom dijelu dana oblačno, na kopnu povremeno u snijeg, a na Jadranu u kišu. Snijeg će biti češći na istoku i u gorju, a kiša u Dalmaciji, dok na krajnjem jugu lokalno može biti i obilnija. Poslije podne i navečer očekuje se postupan prestanak oborine i djelomično razvedravanje sa zapada, najprije na sjevernom Jadranu. Unutrašnjosti vjetar povremeno umjeren sjeveroistočni, u gorju s jakim udarima, a u Slavoniji sjeverozapadni. Na Jadranu će puhati umjerena i jaka bura povremeno s olujnim udarima, a u južnoj Dalmaciji umjeren sjeverozapadnjak. Temperatura zraka na kopnu većinom će biti između -3 i 2, u gorju ponegdje malo niža, a na sjevernom Jadranu od 1 do 6 Celzijevih stupnjeva. U Dalmaciji će najniža jutarnja temperatura uglavnom biti od 4 do 9, a najviša dnevna do 12 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u prvom dijelu dana biti nepovoljne uz jače izražen nepovoljan utjecaj na Jadranu te u Lici i Gorskom kotaru. Meteoropati se mogu žaliti na glavobolju i bolove na mjestima ranijih ozljeda.
U područjima s nižim vrijednostima temperatura savjetujemo adekvatnu zaštitu od hladnoće, osobito bolesnicima s plućnim bolestima i poteškoćama u krvožilnom sustavu. Prema kraju dana nepovoljan vremenski utjecaj će malo oslabiti. U subotu će prevladavati oblačno, na kopnu uz povremen snijeg, a na Jadranu kišu. U drugom dijelu dana oborina će postupno prestajati i djelomično će se razvedravati sa zapada. Stoga će nedjelja biti pretežno sunčana, a novo na oblačenje uz kišu na Jadranu i snijeg u unutrašnjosti u ponedjeljak. Na kopnu će povremeno puhati umjeren sjeveroistočnjak i sjeverac. Na Jadranu umjerena i jaka bura, mjestimice s olujnim udarima. U nedjelju sjeverac, a u ponedjeljak na južnom Jadranu i jugo. Očekuje se hladnije, osobito u nedjelju. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Ponovno smo s vama u ponedjeljak u 19 sati. Do tada lijep pozdrav i ugodan ostatak vikenda.